te i ovim putem molim da se obrati. Pa evo, lijepi pozdrav svima vama, dragi naši mladi vijećnici, mediji, naravno voditelji svi, voditelji grupe vaše. Lijepi pozdrav, dobrodošli u našu gradsku vijećnicu. Ja se nadam da se ugodno osjećate ovdje. Ne znam koliko dugo će trajati sjednica gradskog vijeća, koliko dugo ćete odlučivati o gradu, ali nadam se da ste dobro se pripremili za današnji dan i da ćete uputiti određena pitanja koje ćemo odlučivati mi, veliki gradski vijećnici, o svim problemima koje vas muče. Naravno, vi ste još, da tako kažem, mali, ali isto tako znate potrebe grada i sve ono što vas u vašim životima uči. Naravno, grad skrbi o svim žiteljima grada Koprivnice, pa tako i o najmlađima, vama srednjima, da tako kažem, jer vi više niste tako mali, ima puno mladih od vas, ali i onima koji su iza vas. Nadam se da ova sjednica bude jako dobra, da ćete sa ove govornice uputiti nam i kritike na koje mi moramo reagirati i na koje ćemo vam odgovarati. Ja ću biti malo sa vama, ali imam veliku gužvu i veliki posao. Radi se proračun grada Koprivnice, ali isto tako dobro će doći da znamo što vas muči, pa možda koji i projekat ili neku kritiku koju ćete uputiti uvrstimo u novi proračun za grad Koprivnicu za 2015. godinu. Jer to je cilj i intencija gradskih vijeća da kažete ono što nije dobro, a to je ova prostorija gdje se može reći, smije reći sve ono što vi vidite što nije dobro. Pa ću ja biti malo sa vama, bez obzira što me pročelnice čekaju, da vas čujem što vas muči. Evo, dobrodošli u grad Koprivnicu. Hvala. Jako je lijepo, hvala vam. Zaista, to je sve vaše kreacije. Dječji tjedan svake godine obuhvaća najviše djece i odraslih u gradovima i općinama gdje djeluju osnovna društva naša djeca. Uvijek se održava u prvom punom tjednu listopada i traje 7 dana. Ove godine dječji tjedan počinje u ponedjeljak 6. listopada i tada je Međunarodni dan djeteta i završava u nedjelju 12. listopada 2014. Ciljevi dječjeg tjedna i ove godine su usmjeriti pozornost najšire javnosti prema osvrtanju prava, potreba i aktivnosti s djecom i za djecu. U danima organizira se posebne i prigodne odabrane igre, priredbe i stvaralačke aktivnosti djece i za djecu i pokrenuti nove akcije od šireg značenja za razvoj i odgoj djece. Poticati volonterski, društveni i stručni rad odraslih s djecom i osobito aktivnu participaciju djece u aktivnostima lokalne zajednice i šire. Kao članice Dječjeg gradskog vijeća trudimo se uključiti i biti aktivni članovi naše lokalne zajednice kako bi pridonijele jačanju dječjih prava i participacije djece u našem gradu. Tijekom prošle školske godine organizirali smo za sve članove Dječjeg gradskog vijeća i zainteresirane učenike radionicu i debatu na temu dječja prava povodom Međunarodnog dana djeteta. Donijeli smo zaključke o potrebi mijenjanja kućnog reda u školama, osobito na odjevanje, jer se mijenja moda i vrijeme mode drugačije. To ne znači neprimjereno odjevanje, ali smo primijetili ako se za učenike traži prikladno odjevanje, isto bi trebalo važiti i za nastavnice, odnosno nastavnike. Uvažavanje mišljenja učenika bilo bi dobro prihvatiti baš kao pravo djeteta na izražavanje svoga mišljenja u školi, obitelji, a nikako kao kritiziranje odraslih. Djecu bi trebalo poučavati komunikacijskim vještinama i asertivnim ponašanjem, socijalnim vještinama kroz odgojno-obrazovni rad. Vjerujemo da će uvođenje građanskog odgoja u školi
Zahvaljujemo gradu Koprivnici koji podržava i potiče vrijedan rad učenika i učitelja, mentora u postizanju jednanih rezultata. Čestitamo svim učenicima s područja našeg grada koji su naš grad učinili ponosnim svojim umjetničkim i sportskim postignućima, te postignućima s područja društvenih i prirodoslovnog sadržaja. Vi ste na taj način i poticaj svim ostalim učenicima, ali i odraslima, djeca mogu i žele više i bolje. Osobito veliko hvala svim odraslim volonterima grada Koprivnice koji na bilo koji način kao članovi udruga ili građanskih inicijativa sudjeluju u promicanju dječjih prava i pomažu u ostvarivanju istih na bilo koji način. Zašto se uvodi javno priznanje najdječje djelo grada Koprivnice? U javnosti i u medijama premalo se govori o ulozi djeteta u humanitarnom radu, širenju zdravih navika i djelovanju djeci na boljitku životne zajednice. Članovi Dječjeg gradskog vijeća nisu zadovoljni medijskim praćenjem humanitarnih aktivnosti djece, niti društvenim revaloriziranjem dječjih postignuća. Oglašavanjem najdječjeg dijela nastojimo inspirirati djecu našeg grada i njihove mentore učitelje u činjenju dobrih dijela. Osobito u vršnjačkom pomaganju, pomaganju starijim osobama, pomaganju osobama s invaliditetom i ranjivim skupinama te promicanju dječjih prava i snaženju dječje sposobnosti, samopouzdanja, socijalne osjetljivosti i pomaganja. Ko predlaže djecu za plaketu najdječje dijelo? Prijedloge za plaketu najdječje dijelo iniciraju učenici, učitelji i stručni suradnici, ravnatelji i članovi upravnog vijeća osnovnih škola. Ukoliko se netko osobito ističe u izvanškolskim aktivnostima i građanskim i županijskim projektima, za nagradu ga može predložiti i bilo koji član Dječjeg gradskog vijeća. Dječje gradsko vijeće prikuplja prijedloge škola s područja grada Koprivnice i predaje ih povjerenstvu za donošenje plakete najdječjeg dijela čije prijedloge razmatra i potvrđuje na sjednici. U godini dana može se dodijeliti jedno priznanje i 3 pohvalnice ili plakete najdječjeg dijela. Povjerenstvo može ne donijeti prijedlog za dodjelu plakete najdječjeg dijela. To može biti predložen za najdječje dijelo. Učenik ili učenica razreda ili razrednik osnovne škole područja grada Koprivnice, koje su prethodne školske godine volontirali i istaknuli se društvenim solidarnošću i socijalno pomoć starim, nemoćnim ili ranjivim skupinama ljudima. Sudjelovali u projektima zajednice, pomogli drugim učenicima, istaknuli se u međuvršnjačkoj pomoći, istaknuli se u prevenciji vršnjačkih sukoba, istaknuli se u promicanju prava i zaštiti osoba s invaliditetom i promicali zdrav način života. Djelovali na uočavanju i suzbijanju neprihvatljivog ponašanja po šteti dobrobiti pojedinaca i zajednice. Idejama i aktivnostima istekli su uvedenosti na humaniji izboljstvi. Pomagali starijim osobama ili djeci s posebnim potrebama, djeci koji žive u siromaštvu. Razvijali toleranciju prema spolnim, jezičnim, religijskim i nacionalnim identitetima svoga razreda, škole i lokalne zajednice. Zalagali se za osnaživanje suradnje između pripadnika različitih kultura. Pridonosili zalaganjem i aktivnostima koje su radi škole i lokalne zajednice među pripadnicima drugačijih kultura. Svim učenicima želimo uspješnu i veseli dječji tjedan, a nada se uspješnu novu školsku godinu. Evo, a ja bi u ime društva Naša djeca lijepo zahvalila našim gradskim vijećnicima koji su marljivo radili cijele godine, koji su zastupali vas djecu, prenosili su svoja mišljenja o odredbama, pokrenuli neke ideje i inicijative, pokazali veliku humanost, posebno su pomagali starijim sugrađanima
Hvala svim volonterima društva Naša djeca i volonterkama, hvala našoj policiji koja nam se uvijek redovito priključuje u akcijama, hvala naravno i nastavnicima, pedagozima i svima u školi koji uče djecu dječjim pravima, a najviše hvala vama na prekrasnim porukama koje ste danas donijeli na naš gradski trg. Mi ćemo te poruke pripremiti za jedan zbornik koprivnički i poslat ćemo najljepše poruke za zbornik koji će biti štampan na razini cijele Hrvatske. U ime društva Naša djeca svima želim sretan dječji tjedan, zabavite se, igrajte se, učite se i recite glasno svima što mislite. Onako kao što ste lijepo rekli na našem trgu. Hvala vam još jedanput i eto, neka veseli dječji tjedan u Koprivnici krene. Hvala. Imate možda još kakve pitanja tu u vječniku? Nema. Sve ste rekli, jel da? Imaju možda novinari kakve pitanja za dječje gradske vijećnike? Imaju. Ko je gradonačelnik? Gradonačelnica je Barbara, ali u školi. Bolesna je. Bolesna je? A bolesna je. I gradonačelnica ima pravo na bolest. Da. Velika i mala. Velika nema mala. Da. Barbara je. Samo mala. Samo mali ima pravo, ja nisam. Senja. I ovime svečano zatvaram sjednicu Dječjeg gradskog vijeća.